Pa znate što, ja ću sad općenito prvi put stvarno pričam na tu temu, ali idem i odgovorit ću vam vrlo jasno. Nije nešto što sam očekivao primorno izravno u odgovoru. Mislio sam i bio sam siguran zapravo da ćemo sutra glasati o tome, ali općenito na tu temu bih htio dati svoje mišljenje da jednostavno, uz naravno opasku da živimo u demokraciji, da dijalog moramo voditi, ali mislim da se tim temama daje u određenom trenutku previše na značenju, dok s druge strane ne pričamo o temama koje su izuzetno bitne, po meni puno važnije, evo sad smo se dotakli nekih od njih, pa evo jučer u Saboru je bila slučaj Petrokemija, pa bi mogli evo i o tome i doprinosu Domovinskog pokreta na toj temi. Međutim, što se tiče konkretno te situacije, stav Domovinskog pokreta je sljedeći. Nikada nismo bili, niti ćemo biti, osim u slučaju da se stvarno okolnosti pogoršaju na način kako nitko od nas ne želi, a to je da u nekoj varijanti, nekad u vremenu, protiv bilo koje strane u sukobu postanemo jedna od strana. Znači, to je apsolutno što ne želimo. Ali jedino te okolnosti bi mogle opravdati nazočnost bilo čijih vojnih formacija, a da govorimo o vojnim formacijama zaraćenih strana u sukobu na teritoriju Republike Hrvatske. Jednostavno, to nije hrvatski interes, to ugrožava sigurnost hrvatskih građana i za nas to apsolutno nije tema i to takve stvari podržati ne možemo. S druge strane, po pitanju obuke ukrajinskih oružanih snaga u Wiesbadenu na teritoriju Njemačke, apsolutno smatramo da je sa hrvatske strane i to jedan minimum na koji se može i treba pristati. Naravno, vrlo iskoordinirano i usaglašeno i u konačnici možda i najvažnije sa časnicima koji trebaju tu obuku provoditi, ali i jedino promatrajući to iz kuta da ne možemo biti članovi bilo kakvog saveza, pokušavati ostvariti nekakve beneficije, prava, povlastice, a s druge strane ne odraditi minimum svojih obveza. Znači, očekivati da nas neko brani u slučaju da budemo ili da se nađemo, ne daj Bože, pod napadom, a s druge strane ne prihvatiti nijednu vrstu obveze. Tako da, mislim, nakon toliko misija na kojima su hrvatski vojnici sudjelovali, bilo onim mirovnim ili baš ovakvim više edukativnim, trenažnim, od Afganistana do Golanske visoravni. Apsolutno mislim da je ovo jedna tema o kojoj trebamo razgovarati, ali ni izbliza tema koja je vjerojatno pod dojmom ili u atmosferi nadolazećih predsjedničkih izbora još podignuta na jednu razinu. Ako može, po pitanju samo na ovu temu. Danas vojnik ne mora biti fizički na nečijem teritoriju da bi bio u ratu s njim. Najbolji primjer je Izrael, koji nije niti u Libanonu, niti u Iranu, niti u Jemenu, nego negdje netko sjedi i upravlja najčešće dronovima koji negdje onda ratno, odnosno bojno djeluju. Jeste li vi sigurni da možemo jamčiti da se tako nešto neće negdje dogoditi u nekom koraku sa Hrvatskom? Mislite da nas neće neko napasti iz... Ne, mislim da li će negdje neko tumačiti u nekoj trećoj zemlji koja neće biti fizički Ukrajina, uh-huh, a na neki način će sudjelovati u bojnom djelovanju koje će se događati u Ukrajini. Pa gledajte, to je sad aktualizirano i je dignuto na jednu sasvim novu razinu, taj fenomen o kojem vi pričate, nekako proksi ratovanja i tako dalje. Međutim, nije to toliko daleko od slučajeva koje smo bilježili u povijesti, dakle Afganistana ili Vijetnama, uvijek su tu bile neke snage u pozadini koje nisu možda bile eksplicite na prvoj liniji, ali su bile u pozadini. I to je uvijek tako kad je u pitanju geostrategija i borba za prevlast na geostrateškoj razini. Apsolutno nema za ovo garancije, za ovo pitanje o kojem ste vi razgovarali. Međutim, ako pomno promatrate razvoj rata u Ukrajini i agresije Rusije na Ukrajinu, uvijek postoje nekakve, nazovimo to tako, crvene linije. To je jedan uobičajeni termin koji se koristi u javnom prostoru. Ono što zabrinjava u ovom slučaju konkretnom po pitanju rata u Ukrajini jeste što te crvene linije padaju jedna za drugom.
kad promatramo kontekst vremena od prije pola godine, godinu i pol i dvije godine, znači stalno dolazi do propitivanja gdje je zapravo ta crta i kada će doći do nekakvih upozorenja, prijetnji ili kontraakcija koje će biti dovoljno jake da pošalju tu poruku dalje od ovoga ne ide. Nažalost, kad to sad promatramo kroz neko vrijeme, to može voditi ka zaključku da smo u laganoj spirali koja vuče cjelokupan prostor, ali i cijelu geostratešku razinu u jedan vrtlog općeg porasta, konflikta, da ne kažem i širenja ratnih događaja, ali o tome treba voditi brigu. Hrvatska kao mala država koja pripada NATO savezu, najvećem, najjačem obrambenom savezu, o tome mora voditi brigu i jednostavno gledati u tome, naravno, kako sam rekao, prije svega interes sebe i svojih građana, ali jednako tako znamo i zašto smo članica NATO-a, zato što dijelimo vrijednosti sa ostalim članicama NATO-a i u tom smislu trebamo biti aktivni sugovornik, komunicirati stvari onako kako smatramo da su ispravne, imati svoj stav čak i ako nije sukladan ili većini članica ili najjačim članicama, ali jednostavno to komunicirati unutar saveza, a onda imati zajedničke politike. Ima li smisla odgoda glasanja? Vjerujete li da se može, da mišljenje može promijeniti dovoljan broj zastupnika da taj prijedlog prođe? Pa znate šta, to mišljenje će proći kako će proći. Mislim da većina vas je svjesna da tu dvotrećinsku većinu, da će ona biti teško dostižna. Međutim, mislim da je ovdje dobra stvar da se jednostavno iznesu stavovi svih političkih aktera, ali ne na način i žalosno je gledati da se to radi na način da o toj vrlo važnoj temi razgovaramo, temi sigurnosti Hrvatske države, ali ne na jedan konstruktivan način, nego na način da mi radimo podjele na tu temu koju, kažem, strateški ona vrlo značajna, ali u kontekstu slanja, dva ili četiri ili pet časnika, dočasnika u Njemačku, apsolutno to nije ta razina koja bi trebala dovoditi do podjela između čelnih aktera na hrvatskoj političkoj sceni, između takvih kvalifikacija kakve možemo čuti ovdje u Saboru. Jednostavno bi valjalo uvažiti stav svakog po tom pitanju i ljudi koji misle da apsolutno Hrvatska ne treba sudjelovati u ničem, možda smatraju i da Hrvatska ne treba biti NATO saveza i to je legitimno, ali ipak saslušati jednako tako i sasvim suprotan kut, jer donijeli smo neke odluke, pripadamo i ponosni smo, većina hrvatskih građana je ponosna što su članovi NATO saveza, osjećaju se sigurnije u tom savezništu i apsolutno bi valjalo uvažavati te kuteve jednostavno u smislu razvoja i demokracije i međusobnog razumijevanja. Znači, imati suprotan stav ne bi smjelo biti ništa sporno, a na kraju tu su izbori, tu su referendumi, tu su odluke većine da određuju stvari, a potom demokracija tako funkcionira da ukoliko se to većini ne sviđa, da to većina na izborima mijenja i apsolutno tu ne treba biti ništa previše sporno. Je li premijer Plenković lagao kada je govorio da časnici NATO neće biti u Ukrajini, odnosno da nitko neće biti u Ukrajini? Ne mogu vam govoriti i ne želim govoriti u tom kontekstu tko je lagao i tko nije, poglavito iz aspekta uloge i predsjednika države i predsjednika vlade. U tom smislu ta pitanja vas molim da upućujete njima. Ono što želim poručiti jeste da barem Domovinski pokret će nastojati sačuvati u svakom trenutku dignitet svake hrvatske institucije, poglavito ovih čelnih, ali jednako tako svake hrvatske institucije, jednako kao i dostojanstvo svakog hrvatskog građanina. Nekad, naravno, je to vrlo teško, su okolnosti takve, ali načelno to je naš stav koje gradimo, dakle, na konstruktivnost, stabilnost, prepoznavanje različitosti među nama. Apsolutno ove kvalifikacije, tko je lagao, a tko nije, u kom kontekstu, pa onda opravdavanje toga i taj ping-pong koji gledamo
mi smatramo, destruktivnim smatramo da jednom kad se argumenti iznesu da je to dovoljno, da ne treba ponavljati ko papagaj jednu te istu stvar neprestano, jer svodimo politiku i medijski prostor na jednu uličnu razinu koja je u konačnici vrlo destruktivna za cjelokupno društvo. Hvala vam.